Znači ja ću ostati isti, nastavit ću tamo gdje sam sta. Znači ja ću ostati isti, vrtići, škole, dica, studenti, penzioneri. Grad Split je politički rad. Mi smo sve dali penzionerima i siromašnima. Puno novaca, puno imovine, puno novaca na jedan pametan, na jedan pametno vođenje grada, se može doći do prihoda gdje se mogu pokriti penzioneri, puno novaca, studenti koji završe rad, fakultet, srednja škola, završe ljudi, moraju se omogućiti rad, svoj politički rad. Da nam već vibu i u saborskom sa stigalo Kambija i Lomijom sa Gehodohir. Mi smo sve dali penzionerima i siromašnima. Radio sam ja kao volonter, kad će radi kao volonter. Ja nisam primio nijednu... Niste u Saboru baš puno pričali kad ste bili u... Da, dali sam... Koliko puta ste izašli za govornicu? U Saboru sam imao prihod 9 kuna i sve sam dao penzionerima na rivi. Da, ja i moja sestra i moja stranka. A nismo plaću primili nikad. Vuco je pitao da li ćemo biti volonteri. Ja sam bio volonter. I bit ću volonter. Mene plaća...